Moja basna može biti inspiracija svim umjetnicima. Žubori njenih rijeka i potoka su najljepše simfonije. Njeni predivni pejzaži teme su najljepših slikarskih dijela, a njeni stihovi sevdaha su ljubavne priče poznate po cijelom svijetu. Ponosna sam na Bosnu i Hercegovinu zbog njene snage i hrabrosti, zbog svih njenih dobrih ljudi i gostoprimstva koje pruža svim svojim posjetiocima. Zbog svega toga sam ponosna biti stanovnica Bosne i Hercegovine.